UNESCO. Ovo je Sigirija, drevna stijenska tvrđava koja se uzdiže približno 200 metara iznad okolnih ravnica Šrilanke. S vrhom, na oko 370 metara nadmorske visine, njezina strma i gotovo okomita stijena dominira krajolikom te je čini jednom od najupečatljivijih prirodnih formacija u regiji. Izgrađena prije više od 1500 godina, Sigirija je priznata kao UNESCO-va svjetska baština i smatra se jednim od najiznimnijih arheoloških lokaliteta u Aziji. Često nazivana lavlja stijena, predstavlja jedinstvenu kombinaciju prirodne formacije i ljudskog inženjerstva. Sigirija nije samo stijena, to je pažljivo osmišljen kompleks koji je nekoć služio kao kraljevska palača, utvrđena prijestolnica i kasnije kao religijsko središte. Sigirija je u 5. stoljeću pretvorena u kraljevsku utvrdu pod vladavinom kralja Kašjapa I. Prema povijesnim kronikama, Kašjap je preuzeo prijestolje i odabrao ovu golemu stijenu kao sjedište svoje nove prijestolnice, tražeći sigurnost i potvrdu vlasti. Na vrhu je dao izgraditi palaču, dok su u podnožju nastali raskošni vodeni vrtovi, terase i obrambeni sustavi. Urbanističko planiranje i hidraulički sustavi svjedoče o visokoj razini arhitektonske i inženjerske sofisticiranosti za to razdoblje. Nakon Kašjapine smrti 495. godine, kraljevska rezidencija je napuštena, a Sigirija je postupno postala budističko-monaško središte. Osim svoje uloge kraljevske utvrde, Sigirija je imala i trajnu religijsku važnost. Špilje oko stijene koristili su budistički redovnici za meditaciju, a nakon propasti kraljevstva, lokalitet je stoljećima funkcionirao kao samostan. Među najznačajnijim obilježjima nalaze se drevne freske oslikane visoko na stijeni. Poznate kao djevojke iz Sigirije, ove slike iz 5. stoljeća prikazuju bogato ukrašene ženske figure, koje se često tumače kao nebeska bića ili dvorske pratilje. One predstavljaju jedan od najvrijednijih sačuvanih primjera ranog umjetničkog izraza na Šrilanki. Ulaz na vrh nekoć je prolazio kroz monumentalnu strukturu u obliku lava. Danas su sačuvane samo goleme lavlje šape, po kojima je stijena i dobila nadimak lavlja stijena. Danas je Sigirija jedan od najposjećenijih kulturnih lokaliteta na Šrilanki. Gotovo 1 milijun ljudi godišnje posjeti Sigiriju. Tijekom najintenzivnijih turističkih razdoblja, uske stepenice mogu se ispuniti tisućama posjetitelja koji se penju prema vrhu. Uspon zahtijeva savladavanje strmih stubišta pričvršćenih u stijenu. Penjanje može biti fizički zahtjevno, osobito tijekom vrhunca sezone. Područje oko stijene nastanjuju majmuni koji se često susreću u samu stazu. Posjetiteljima se savjetuje da osiguraju osobne stvari i ne nose vidljivu hranu. Na vrhu se nalaze ostaci nekadašnjeg palačnog kompleksa. S tog uzvišenog položaja pruža se panoramski pogled na šume, ravnice i geometrijski oblikovane vrtove u podnožju. Pogled s vrha smatra se jednim od najimpresivnijih u zemlji. Sigirija i danas ostaje snažan simbol kulturne, arhitektonske i duhovne baštine Šrilanke. Sigirija predstavlja mnogo više od ostataka drevne palače. Ona utjelovljuje spoj političke ambicije, umjetničkog stvaralaštva, religijske predanosti i skladnog odnosa s prirodom. Kako turizam nastavlja rasti, očuvanje lokaliteta postaje ključno za zaštitu freski, građevina i prirodnog okruženja. Time se osigurava da buduće generacije mogu nastaviti proučavati i doživljavati ovo iznimno mjesto. Uzdižući se nad krajolikom već stoljećima, Sigirija ostaje trajno svjedočanstvo ljudske kreativnosti i vizije. Hvala što ste putovali sa mnom. Vidimo se na sljedećoj destinaciji.